samotnik, da mi je gledati obrške suvih šljiva i osjećati da volim dostupno. Sve bure u sebi treba prespavati. Nemoć je divna. Skrhan sam što volim obrške suvih šljiva. Nemoć je divna jer ništa ne mogu protiv ustrojenosti mirisa i trava i svijeta ovoga. Mami me ljepota, a ja sam nemoćan. Znam, sutra će biti drukčije, ali ja jedino i uvijek živim u sadašnjosti. Nijedan voz ne ide večeras na moju baniju. Kako ću do sutra preživjeti bez obršaka suvih šljiva? O kako, o što ću bez obršaka? Jedini oni su usamljeniji i krhki od mene.